sretan 15. rođendan te portalu. Ja vam od srca želim sve najljepše, još puno uspješnih godina. Od srca vam želi vaša Jelena Roska. Pusa. Bez slobodnih medija, bez slobodnog novinarstva, bez istraživačkog novinarstva nema ni demokracije. I upravo zbog toga treba pozdraviti svaki medij koji radi na taj način i koji se unatoč svim problemima koje imamo na medijskoj sceni u Hrvatskoj godinama bori, uspijeva zadržati čitatelje, uspijeva objavljivati priče, uspijeva se boriti za istinu. 15 godina pratim te portal, nadam se da će još toliko, ako ne i 3 puta više, još jednom čestitke za rođendan i želim vam puno sreće. Pozdrav ekipa s te portala, evo da se ja pridružim čestitkama, sretan vam 15. rođendan, puno uspjeha u daljem radu i da i doživite makar još to. Pozdrav iz Beli. Sretan 15. rođendan te portalu, od srca žele Neno Belan i njegovi humanci. Mi iz Perspektive banke posebno pratimo teme iz ekonomskog područja koje se uvijek kvalitetno i objektivno obrađuju. Stoga želimo još puno uspješnih godina rada te portalu, na korist i na zadovoljstvo svih čitatelja. Od srca želim te portalu sretan 15. rođendan, još jedan od rođendana koje sa punim pravom možete proslaviti sa dubokim uvjerenjem da ste relevantan, argumentiran i zanimljiv medij. Sretnu 15. obljetnicu te portalu želi izbornik Zlatko Dalić. Na Zagrebačkoj burzi redovito pratimo vijesti na te portalu koji uz ostale aktualnosti vrlo često i profesionalno govori o temama sa tržišta kapitala koje su nama osobito zanimljive. Iz tog razloga čestitam od srca svim djelatnicima te portala na ovom velikom uspjehu. Trajati toliko puno godina u digitalnom svijetu je zaista veliki uspjeh. Sretan 15. rođendan, neka ih bude bar još duplo. Unatoč nejednostavnim i teškim uvjetima za rad novinara i medija u Hrvatskoj i dalje održavate standard kvalitetnog i poštenog izvještavanja. A to je moguće, jedino ako ste istinski zaljubljenici u novinarstvu. Sretan 15. rođendan te portalu, sve najbolje i minimum još toliko godina. Pozdrav. Bez obzira što se nismo uvijek u svemu slagali, niti te portal sa mnom, niti ja sa te portalom, ali sa zadovoljstvom i sa radošću nastaviti suradnju i želim vam dug i uspješan rad. Te portal, pozdravljam vas i čestitam vam vaš video. 15 godina, to je jedna potvrda da vi vrijedite. Da ne vrijedite, ne bi mogli toliko trajati, a uvjeren sam da ćete trajati još toliko i daj Bože da ja samo jednu trećinu još živim toga koliko ćete vi trajati. Od sveg srta vam čestitam i ostaje vaš stalni suradnik. Novinarkama i novinarima želim puno uspjeha u radu, te da svoj posao obavljaju mudro i hrabro, čuvajući i unapređujući ljudska prava i slobode, te zalažući se za pravedno i moderno demokratsko društvo. Sretno!